Jaz imam dojam, da ljudje enostavno više prepostavljajo, nego što znajo. i da, uh, mislim, znam to po pitanjima koje pituje, kada ste dobili puno stipendiju kao da ti tri minute da znaš da je velik da je stipendija ako si upao, ako ti trebaju kao, <guljiv> uh, te, te neke stvari mislim, to, kažem da su to loše namjene nikad stvari koje oni misle, ali fali je ta neki nivo truda i generalno ono što je meni IB dao je da hrpa ljudi upisuje mislim, ove godine primjer ja mislim da nitko nije u Americi, ali kroz godine je i da hrpa ljudi upisuje u nizu, u zemskoj fakultete, i bilo gdje vani tako dakle, da imamo neki taj uh, iskustvo i od profesora sa strane pisanja preporuka i uh, ipak ljude koji onda zajedno nekako prolaze kroz sve te procese, tako da ima puno više informacija, dok onda tipa kad s me, me to pričam onda ona kaže da oni u škole realno rijetko ko priča o tome i onda ima jednu osobu s kojom to onak iskomunicira, tako da mislim da je sve stvar toga koliko ljudi zapravo žele, vani uvijek postoje ljudi koji su već to prošli, tako da s njima... To neko da. Ali danas stvarno fakat ima sve više i više informacija, pogotovo u američkim slučajima, oni daju sve od sebe u marketing. To, to vjerujte. Znači, to bolje od naših, ili? No, da. To, mislim, to se najbolje vidi po njihovim web stranicama. Dakle, odete na web stranicu bilo kojeg fakulteta, svaki department ima stranicu, ono, wow. poznao koliko ti ljudi koji programiraju to imaju plaće. Dakle, to je ono, stvarno na, na svjetskom nivou i njihove, tipa, ono, novine, na, tipa, na Brownie, imaju svaki dan dnevnik koji se i tiska sa, ono, učiti stvari na sveučilištu, učilištu, to je stvarno sve na jako, jako visokom i daju sve od sebe da pokažu svoje i učenike i fakultetu što bolje svjetlilo, na kraju krajeva tako će dobiti bolje učenike.